A joj, sjećam se, glavni producent je sjeo u fotelju. Se sjećaš toga? Ne. Da, glavni producent je sjeo u fotelju, a mi smo svi oko njega bili terererera i jeli smo kokice i čips od sponzora. I sjećaš se toga? Ti sjećaš neki bezveznih detalja? Da, evo vidiš. Sjećam kako sam učio tekst, kako sam ovoga... Kako je bilo novo, ali tako, ali dobro. Svako svoje. I ono što je...